Dragi slušatelji, radio postoje Mir Međugorje i emisija Agape, hvaljeni su si Marija, dobro nam došli. Baš je ono lijepo kada gošća prije same emisije kaže, hoćemo li se malo pomoliti. S nama je, dragi slušatelji, kao što smo danas i najavili, jedna žena, majka, koja je uistinu doživjela milost Božiju, Riječ je o Simoni Sadamijoković, Simona, hvaljeni su si Marija uvijek je hvaljen Isus Marija. Dobro večer, fra Mario. Dobro večer i Boži blagoslov svim slušateljima. I evo i svim mojim kumama, prijateljicama moje obitelji, evo i svima koji nas slušaju. Da, to je vrlo važno, važno pozdraviti one Do. koji očekuju pozdrave. E, vi ste došli iz Austrije, izravno u Sinoć, pa danas u našu emisiju. E, sada živite u Austriji, u kojem gradu i gdje i kako? Tako, živim u mjestu Linz, u Lincu živim evo sedam i pol godina, Bože milošću i providnošću. Tamo sam se doselila k mom suprugu uh -huh. i tamo sam rodila četvro djece i s menom je došla moja Gabriela iz prvoga braka, to jest iz civilnog braka sa Antom i jučer smo krenuli ujutro i Bože milošću stigli točno u deset sati u Međugorje. Da, to je baš ono lijepo putovati s djecom. Jesto malo i naporno i komplicirano, ali imate jednu divnu Ružu s vama ovdje. Naša susjeda, da. naša susjeda baka Ruža, da. ona je iz Novoga Sada došla u Linci, ja sam ju upoznala, božom providnošću, imala sam tako jedan, ajmo reći, prije nekoliko mjeseci jedan težak period, onako osjećala sam se malo povređeno od jedne osobe i baš mi je bilo teško i doslovno boža milost mi je dovela baku Ružu i kad mi je bilo teško i ona je pomogla mi evo s dječicom bila je uz mene evo, i počela je s menom i na svetu misu. I pital, malo smo pričala o mom životu o svemu, pitala sam me što bi ona voljela, uh -huh. li kakvu želju. I ona reka da bi najviše voljela doći u Međugorje. Ja sam rekla da Karužo, evo, Bože milošću i zagovorom naše majke, kraljice Mira, to ćemo i ispuniti. I dovali smo i baku ruže sa nama. Da, to je divno. Draga Simona, vaš život, rekao bih, ima obilježenost. Znamo da je teško živjeti i biti obilježena. To znači kada ono na nas stave neku etiketu i dočini se danas u većini spomene Simona, misli se na onu neku bivšu, prvotnu Simonu. Kako se vi nosite s tim teretom, biti nekako obilježena u društvu zbog te javne scene i svega što ćemo u ovoj emisiji razgovarati? Pa sigurno to je to s jedne strane križ, ali ako je križ od gospodina... I ako ga nosim u ljubavi, vjerno, uzvraćam gospodinu, gospodin daruje snagu da ga mogu nositi, da mogu i na sva, sve prozivke, na sva progonstva, klevete, odgovarati molitvom, odgovarati oprostom, ljubavlju, ili u konečnici jedino je to važno. Da. I sad ste sretna žena. Blagoslovljena žena. Blagoslovljena. Kako vi to doživljavate u svome srcu, godine idu, imate malu dječicu, da. malo prije ste jedno dijete tu ovako bocom nahranili? Da. Uh, da, godine idu, dani prolaze, staremo često kažem sve će proći u nebo, nam je doći i majčinstvo to je jedan zaista najveći blagoslov, naravno tu ima i žrtve, sebe darja, odricanja, ja, ne, ne živimo više mi, živimo za svoje djecu, da ih postavimo na noge, da ih odgojimo, da ih upoznamo s gospodinom. I zna normalno, zna biti teških trenutaka, zna, zna, biti da je super nemamo više vremena za sebe, ali to nije važno, zato je gospodina se odredio da budemo roditelji, uh -huh. darovano nam je roditeljstvo i želimo jednog dana to vjerno uzvratiti, taj talent, jer roditeljstvo je talent, ne želimo ga zakopati, želimo ga vjerno uzvratiti, udvostručiti, utrostručiti, desetrostručiti, kako je Bože volja. Ja ću probati u našu emisiju Agape na POSTA i Mir Međugorje zbiti, komprimirati mi to kažemo u neki format koji, koji može stati mm -hmm. što više vaš, vaš život ne da bi mi pričali tko je to Simona jer vama očito ja vidim sad više to nije važno kao prije biti ono viđena, snimljena, objavljena kamera ispred vas i tako dalje taj realiti nas apsolutno sad ne zanima Nazi zanima evo kako je to došlo do susreta s gospodinom, ali naravno vi imate i svoju prošlost. Naravno. Kao što kaže svaki Svetac ima svoju prošlost i svaki grešnik ima svoju budućnost. budućnost. Tako je. Uh, Simona, vi dolazite iz obitelji uh, od rastavljenih roditelja, K kako je to bilo, u kakvom ste vi ozračiju kao dijete i djevojčica kasnije odrastali. Da. Uh, da, ja sam inače, rođena sam u Zagrebu, živjeli smo na Jordanovcu i ja, ja sam uvijek bila sretna s mamom i tatom i mojim bratom Denisom i kada je majka otišla u Sloveniju, to je za mene bilo jednostavno, sve se srušilo. Moj svijet se srušio, moji snovi su se srušili o sretnoj obitelji, iako nismo živjeli sakramentalno, nismo bili praktični vjernici. Imala sam sve sakramente, znači bila sam krštena, sve tu pričesti krizmu, sam to, to, sam kasnije u Sloveniji imala. I bilo mi je normalno teško kada je mama otišla, kad mi je tata rekao jedne večeri, kad smo bili u Vrbovcu, mama, se više neće vratiti. To je za mene... Ja sam se razbolila evo, ja sam se zaista razbolila, bilo mi je teško, neprihvativo to uh -huh. i od tada je ostala jedna rana ostavljenosti i zaista, je, kada sam upoznala gospodina, zaista sam njemu prodavala tu ranu ostavljenosti i, i onda ništa, došla sam u Sloveniju i bila sam kod djeta isto zlostavljena seksualno, od 12 godina mi je isto jedan prevario, oduzao mi nevinost i tako da sam postala dvanaest 12 godina već žena kada su se moje djevojčice igrale sa kama, gumi gumi u parku, klackale i to ja sam jednostavno tražila društvo koje uh -huh. se drogira, tražila društvo, delikvente, gdje mogu jednostavno te svoje boli utopiti. Jednostavno, išla sam za tim, koje, kaj bi, kaj bi, nazvala bi konja pčela na met, uh -huh. da idem na, na taj roj gdje je sve delikventnost, tako da jednostavno izgubim se. i Mislila sam, to je to, ono neću razmišljati o ništa što mi se događa, to je, živim u tom i lijepo mi je Živim danas, lijepo mi je tom s mojoj omamljenosti mm -hmm. Normalno, to je došla droga Znači, trava, ostale droge Znači, ekstazi, spit, kokain Ja često svjedočim, kad sam svjedočila mladima Sve što je droga, droga je droga Nema tu lake, teške da, droge Ono, pričata, laka ma, droga ma i ne, tako droga dalje je droga. Da bi ljude zavaralo Ajde, ne? vraćamo se na, na tu bol ne. Možete se uopće vi prisjetiti Kakav je osjećaj Biti od roditelja ono Nedovoljno voljen Bit ću blag, neću reći odbačena, ostavljena, možda ste vi to tako osjećali, ali to ne biti dovoljno voljeni. Kako ste vi to proživjeli kao djevojčica? Pa, ja ja sam zaista, evo, oprostila mojim roditeljima. Uh -huh. Ja njih zaista za ništa, ništa ne krivim. Ništa. Oni su jednostavno u tom trenutku mislili da je to najbolje za mene. Iako tatu uopće nisam vidjela kroz, vidjela kroz djetinstvo, odrastala sam bez oca. Jako sam ga slabo vidjela, mama isto dosta putovala. Tako da manje više ja sam odrastala dosta sa dedom Nikolom i sa pol sestrom Paulom i mojim bratem Denisom, ali oni su se trudili. Danas kada gledam s 39 godina na njih, ja znam da su se oni trudili i znam da u biti da je više o njima taj neoprost prema njima samima uh -huh. uh, zbog moje prošlosti nego da im ja na primjer nisam sam ne moje srce zaista me je oprostilo i molim za svoje roditelje za njihovo obraćanje molim i vjerujem jednog dana da evo da ako ne u ovoj dolini suza da evo bože mil da ću u vječnosti doživjeti njihovo obraćanje Da. Kako je vaše bilo prezime kao djevojke? Ištvanović. Štvanović. dobro. Da. Bilo je tu još kasnije prezimena, da, da. Do, doćemo do njih dok dođemo do, do Mijokovića da. i tako dalje. I to djetinstvo zapravo u životu bez vjere, je li to život u magli? Kako je vama tada bilo? Jeste li gledali drugu djecu, oni idu ipak neki u crkvu, ne, mole mene, Boga? Mama... Pardon, Aha. mene mama poslala u crkvu i denisam brata mog, nedeljom nekada. Ona bi rekla, dajde djecu idite u crkvu, treba se pripremiti za svetu pričasti i tako. Da, da. I ja, bi, ja zbjerno, kao išli kao iz poslušnosti, ali brzo je ja zašla iz crkve, nisam mogla jednostavno, kada si u zlu, kada si u smrtnim grijesima, jer nepratelj čovjeka su svijet, tijelo i džavo i kad te to potpuno zavlada tobom, jednostavno ti ne možeš sve to tijelo Kristovo gledat, a kamo li kušati. Uhum. Ne možeš i jednostavno od, imala sam veliki odboj prema crkvi. Jednostavno bježala sam van, išla sam iza crkve, tražila, mami sam krala cigareta pa sam pušila iza crkve pa negdje na ulici. znači Jednostavno imala sam baš odboj. Iako kasnije kada sam kasnim znači nakon kad sam ostavila antu kada sam već ušla u okultnost svaki put kad bi prošla kraj kapelice el ante me zna često voditi u petrovoj uh -huh. u crkvu ali nismo kad nismo ušli u crkvu uvijek smo bili u kapelici jednostavno ne mogu u crkvu ne u crkvu i kad bi vidjela Isusa, se nekako poklonila bi se onako smil, onak srce bi zavapilo smilo mi se nekako, osjećala sam to u srcu da Cijeli moj život nije ispravan. Duh je to osjetio, ali kada si u teškom rovstvu, ne možeš se osloboditi. To je zaista potrebno veliko odricanje, veliki sakrament, znači životni se te ispovedi, mnoga, mnoga oslobođenja godinama sam prošla, egzorcizam kod patera Petra Vrabeca, skoro godinu dana, svaki mjesec, tako da, da, ćemo da. o tome. Da. E, isto ćemo se vratiti, možda premda je za vas to bolno, ali kako bi drugima pomogli. Mm -hmm. Kažete, s 12 godina neki muškarac vam je uzeo nevinost, zaveo vas, prevario. Da, jedan deč, mislim, stari od mene bio, jedan momak, ali evo, to je jednostavno moje djetinstvo. Djetinstvo. Da. I ja sam vjerovala, sam, zato sam mislila da je da je to ljubav. Mm. Ako ja njemu sebi dam, to je bila sam preva, prevarena. I da. kasnije me ostavio. Znači jednostavno, oduzeta ti je nevisnost. Život te prevari. I ono što je najvažnije danas, što želim i posvijestiti svoje djeci, da život u čistoći je najveći blagoslov. Mm -hmm. Kada čuvamo svoje tijelo za suprugu, za supružnika, zato je, kada se dvoje tijela sjedinjuju, a pogotovo na nasilan način, tu prelaze i demoni od druge stvari, tu dolazi do mnogo oboljenja, rana velikih duhovnih, duševnih, kasnije i fizičkih i tjelesnih, može doći i zlodu samobojstva, znači do smrti. Sve, u, jedan za drugom greh vodi, ne? A sve, sve, džavo uđe u ranu. ranu. I onda kažete, s 13 godina već ste ušli na neki način u svijet da, mode. U mode, da. Ja sam na prvi izbor Mi u Sloveniji. I tako sam počela snimati. Mama me vodila isto u Ljubljanu, Piran. Slim, snimala sam prvi izbor, mis, mis, to se zvalo Mi smrkle u Sloveniji, kao mi s Pa Onda mi soseda, to je jedan časopis imao, tako mi susjede. I tako i polako je polako. Znači isteno. vas je mama prepustila da tako mlada djevojčica, tada koji je to osmi razred bio? Prvi, sedmi, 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 sedmi razred. Godina, da. U sedmom razredu majka vas vodi da vas fotografiraju, snimaju, da vi neka budete kao misica. Da, ali evo, kažem, moja majka isto misla da čini najbolje. Da, da. Mnogi, uh, pisano je moja djeca umiru poradi neznanja. Mnogi roditelji da. danas odgajaju djecu u neznanju. Mnogi. Uh -huh. I osobno sam sama imala dosta propusta, neznanja, pogotovo uh -huh. s Gabrielom. Tako da je sve jedna škola, škola, učimo. Znate kako, ja kažem, učit ćemo, dogodišemo. Imamo lončera, mi smo jedne glinene malene posude uh -huh. i on će nas valjati do posljednog daha našeg života. Da. I onda, kad ste vi onako sami kasnije prihvatili taj proces, evo majka vas je vodila, kad ste ono na neki način upali u ruke ovoga svijeta, ono, pa, ti izbori za miso pa, pa mislim da da baš ono, da me prelomilo 16. godina, to me uh -huh. baš prelomilo kad sam upoznala jedne djevojke, jednostavno, taj bunt u meni, jednostavno, ta izuzetna, čežna, čežna, da budem ljubljena, da budem voljena, mama stalno puta ima butike, ide u Tursku, nabavlja robu, tatu uopće ne viđam, brat radi u jednoj ra, diskoteciji, radi u uh radi -huh. u dobavi, i jednostavno, sama sam bila, sam stalno bila sama i ja i tako sam upoznala normalno, išla sam od društva Dijelju di, se gore društvo i tak sam upoznala na djevojke koje su evo kao Simona dođi kao mi imamo super zabave, super partija, tu ti nikad neće biti dosadno. Ja sam rekla pa ajde. I, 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 I nati se stvore, još jedan veći bunt, jedan prekus, Niko ne mari za tebe tako da ti sve jedno toliko toga prođeš u životu, toliko toga sam prošla do 16. godine pa šta je sad to da ja sad evo eto idem u prostituciju. Pa ko će, će marit za to? tako sam na takom uh -huh. način misl jedno dijetevo sa 16 godina. Da vlada na neki način neznanje o tom svijetu izbora za te razne izraze ljepote, zemaljske i tako dalje. Kakav je to svijet? Je li tu baš sve crno zlo ili ima i nekih ajde lijepih detalja? Gledajte, ja ne želim generalizirati da, da sad o, idemo suđivati, ne da Bože, uh -huh. ali niti Amali, niti zvijezdani naravno niti Gabrieli nikada ne bi savjetovala da idu u svijet mode. Evo, zaista ne bi. Uh -huh. I naravno, ima ja vjerujem da možda ima i tih i manikenke koje Žive u vjeri, ali evo ne znam Ja ih osobno ne da, poznam opet znanja. Da. Evo, da. Dobro je da vi to kažete Dakle, dragi slušatelji To vam govori sada žena majka Koja je sve to prošla Taj svijet, vi ste bili na vrhuncu, Svatko je znao u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini Pa i u državama da. Okolo, tko je Simona Simonica, Simonat Jednostavno vi ste bili na neki način ono što danas ne mogu dosegnuti ove nove starlete i reality showovi, jer nije ih bilo puno tada, bio je malo programa i vi ste bili lansirana kao mega zvijezda. Pa da, ali evo ja sam kažem već u Slovenije, ja sam bila na tim izborima mis. Sa 18 godina ja sam otišla u Ameriku u Los Angeles, uh, havajela Las Vegas, tamo sam predstavljala Sloveniju za Miss Hawaiian Tropic. Onda sam išla u Mađarsku, tamo sam predstavljala Sloveniju za Miss Bikini International. Kasnije sam upoznala Borisa Kosmaća u Zagrebu i onda sam bila u Opatiji, isto tamo je bio Miss uh, Turizam Hrvatske gdje sam predstavljala Sloveniju i iz 19 godina sam postala krajica Hrvatske. To su te, reći ti izbori Miss koje sam ja talente osvajala, ali kažem, sve to je isprazno. Uh, Ispraz, ispraz ispraznost, ispraznošću, sve ispraznost, veli sve. propovjednik biblijski. Tako, kako onda vi danas kad govorimo ovoj misiji Otvorena, mm -hmm. ne osuđujemo, nego razgovaramo ja. kako bi pomogli novim naraštajima, osobito djevojkama i mladima da ne grcaju, ne žure u, u, u taj svijet, ali nekako roditelji se hvale. Da, ono da. hvale se kaže, moja nastupila da, u ovome show, u onome show, moja moja pjeva u, ne znam nije kako se zovu da. svi ti mogući programi, svaku večer nekako e, nastupanje, da. pojavljivanje, pokazivanje tijela, pokazivanje glasa, kao one kao pjevaju, ali da, da. puno je to više od pjesme. Da, da, znam, ovak, ja osobno gledam televiziju, znam neka toak zapratiti kad, kad malo bude na RTL ili na Novo primjer, znači, Da, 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 dobro. E ali ono što želim reći, gospodin nam svima daruje talente. Uh -huh. Je li dobro? Ima mikrofon malo, da. Gospodin nam svima daruje talente. I sad je ovisno, hoćemo li mi te talente upotrebiti na slavu Božu, koristiti za gospodina, ili ćemo ih okrenuti za džavla, koristiti za svijet. Znamo ko je knes ovoga svijeta. I normalno, majka koja nije u vjeri, koja nije praktični vjernik, normalno da će talente djeteta usmjeravati k svijetu. Znači, namo, knezu ovoga svijeta i on daje normalno slavu, tu propadljivu slavu, uh -huh. tu propadljivu hvalu, beskorisnu hvalu i normalno kasnije kad ti da, kasnije ti još i duplo oduzme svega što ti dao, plus Do, Stotinu puta da, tako, uzme da. što najgore tijelo, kaže može i uništiti, ali ne dajte duše. E, e. Da. Ima li tu baš previše nemoralnih ponuda, evo, prošli ste kroz to? Ima svuda nemoralnih ponuda. A recimo u tom svijetu gdje ste vi bili? Mi naravno. Naravno, ima. Jeste li se vi uspjevali imalo dupirati ili je to jednostavno ono, uh, opis posla? Pa ne, ne bi ja tako nas. Kako kada, na primjer, da. Zna, znala sam se ja od tom kad sam, primjer bila sa antom Tada mi je zna, zaista, uh -huh. ja sam Antu zaista voljela i, uh -huh. i to je jednostavno, to mi je Ante je bio... Pričamo o do... Antigotovcu. Da, od Antigotovcu, uh -huh. da. Tako da, kod god bi mi nešto prišao, ili bi me, ne znam, pozvao na piće ili bilo, nešto bi mi predložio, ne bi se odmah makla, ne, primjer. A s druge uh -huh. strane, a, a, zanimljivo to da smo s druge strane Ante vodili opet drugačiji način života, to znači opet sve... Sodoma je gomara. Mm -hmm. Ali opet u javnosti bila sam trudila sam mu biti vjerna, ali opet s mm druge -hmm. strane ti partiji opet je tu dolazilo do bezakonja, sablazni i svega, tako da. Mm -hmm. Grijeh je grijeh. Da, naravno. Sa 18 godina ste upoznali vi, vi Antu. Ne. Mi ovdje naravno ne želimo njemu kvariti dobar javni ne, glas. Ne, mi ni slučajno. Nismo pa, zbog Ante, toga ovdje, ne, na, da, da, da. nego da evo pričamo kako život priča svoju priču da. i sa simonom i sa antom no, no, no. I, i sada sa slavkom i tako dalje no. I, i 18 godina je vama i vi upoznajete antu da. I, i, i kamo vas ante vodi gdje on vas vidi pa, pa, pa ne u biti prije ante uh -huh. ja sam imala jednog drugog dečka uh -huh. i ja, ja sam mislila da ću se spasiti od prostitucije upoznavši tog jednog drugog dečka koji je bio biti diler prikriveni diler droge uh -huh. I ja sam, on je meni prikrivao da je oženjen i sve i ja sam zaista mislila on će me spasiti. Uvijek sam tražila nekog spasitelja da, da, da. među muškarcima i on je htio s menom stvoriti obitelj, da imamo dijete i to i ja sam se zaista, moj, moje srce se njemu predalo i uh -huh. ostala sam trudna, ali on ali na kraju meni rekao da on je oženjen, da, da to ja moram jednostavno skloniti i dao mi je svog brata da me otpelja na abortus. To, to, mi je bilo jako, to je bilo jedna od najgorih trenutka u života. Evo, svih ovih, evo, 11 godina uopće nisam se doćela o tome. Tek na porodu s Mihalom gospodine iz cijeli te rane. Da. da. I onda nakon nekoliko mjeseci opet sam ostala trudna. Opet i ponovio istu priču. Poslao me sa svojim bratom, dao mi je kovertu od 2000 kuna da otiđem to obaviti. Kasnije nakon toga ubi me poslao kokaina. Da, da ubijete svoje dijete, pobačaj. Da, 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 da. I ja, ja sam plakala na, na, to, na, tom krevetu tamo. Rekla je jedna sestra, mi to ne trebate učiniti. Zašto plaćate? Kažem, ali ja nemam nikog, ja to moram. Znači, to, je me, to su velike, žive, žive rane, rane bile. I onda sam ja nakon drugog pobačaja otišla u Ameriku. I kad sam se vratila iz Amerike, on, nakon njenog vremena, ja sam ostala opet trudna. Znači, u godinu dana, tri puta da. sam imala abortus. I to je za mene nešto što je ostavilo neizbrisiv trak. I onda sam ja u biti pobjegla u Zagreb i Slovenije, kao da ću ići tom dečku, ali u biti to me je maklo u veze lgtb -a. znači uh -huh. homoseksualne veze. Tako krenuo moj život prijante. Da, i to, i to bilo. Da. I ona sam bila ono, zagovornica zloduha feminizma, žena u pravu, žena ima pravo radi sa svojim tijelom šta želi, uh, muškarce ćemo uništavati, muškarci nam ne trebaju, ko su oni, žena mora biti glavna i sve. I tak sam jednu večer izašla van i upoznala jednu osobu koja je rekla ću imamo mi na jedan dobar partić i tako sam došla do Ante. E mm -hmm. tu počinje priča sa Ajde ovdje mene zanima kažete bavili ste se prostitucijom i tako dalje biti svoje tijelo izlagali onome što je teški grijeh. Je li se moguće zaljubiti baš ono iskreno u tom u jednom ozračju bluda, sablazni i sada baš ono iskreno voljeti? Ne, ne. Ja. Mislim, zaljubljenost, mislim da, je to, da je to osjećaj. Zaljubljenost ja ne osjećaj. Um, ali, ja, ja moje srce danas može sigurno tvrditi da sam se zaljubila, moj srce se zaljubilo i sa Krista. On me zavio, ja sam se dopustila zavesti i on je moj vječni zaručnik i to je uh -huh. sva moja snaga i ustrenost. Kada se zaljubiš u živoga Boga, ali potpuno do kraja i kada te on vodi i onda sve prestane, sve utihne i onda zaista sve počinje novo. Da. Kažete, tamo vas izabralo za kraljicu Hrvatske. Kako danas to gledate kad znamo tko je kraljica naša, majka nebeska? Da. Uh -huh. Is, ovo svjetovno je sve isprazno. Uh -huh. Jedina prava kraljica naša majka Marija, jedina dostojna tog naziva, blaga, ponizna, čedna, puna ljubavi i milosti, koja plaće za svojom izgubljenom djecu, koja plaće za sve te djevojke koje žele biti kraljice ovoga svijeta, da dođe u nje naroče, kraljice mira kakav vi danas imate odnos s tom djecom koju ste vi pogubili u pobačaju vlastitu svoju djecu eto kažete troje jel tako troje da troje uh -huh. imam bordisa i dve bebe koje su otišle u nebu jedna nakon antea uh -huh. i jedna sa Mihajlom lorencom sestrica tereza marija ona, ona je otišla u prvom tromjesecu Uh -huh. da pa molim se za zagovor, zagovor i zaista kažem u krvavom porodu s mihaelom sve moje rane su iscijelile i danas zaista mogu mirno pričati o tome uh, oslobođena ozdravljena iscijeljena i priznati to u konačnici jer kad se grijeh prizna onda znaš da je oslobođen da Evo zato jeste tu s nama dragi slušatelji ove emisije Agape i programa Radio Postaje Mir Međugorje, Simona Mijoković svjedoči taj svoj, rekao bih svijet pakla i danas život u, u raju. Raj u, nebu, ovdje smo u dolini suza Dobro, ali predokus onoga što predokus, će biti ja. Kod gospodina na nebesima da. U prost, Bože milošću u Bože milošću i providnošću Dobro, i vi sa 18 godina Sa Antom mm -hmm. I kakav je tada bio taj svijet Tada je bilo čini mi se medijski to najviše popraćeno I, Ili ja možda imam tu krivu Ali nekako kao da je ono Taj život ono Ante, Simona To su bili Jednostavno mogući, svi mogući kamermani okrenuti prema vama. ne a Da, ali eto, to je bio naš život, to je bio taj naš život i ja osobno ga ne mogu mijenjati. Da. Takav je kakav je. Ali zato danas živim nešto drugo. I kada svjedočim o prošlosti isključivo spomen, spomenujem na slavu Božu što je Bog učinio od onog što je nekada bilo. Um, ante, ja sam bila dvoje dvoje. dvoje zalutala djetešca. On jedna djete, a ja drugo djete. Uh -huh. On je rastavljen. Evo ja došla od abortusa, nemoćana, isto. To, to se ljudi optužili biti njega da me on vodio u greha. To nije istina. Ukažem, nije kažem, istine, zašto, zašto Antu ako je on bio samo jedno izgubljeno djete? Izgubljeno dijete i našlo su se dva izgubljena djeteta. I to, to mi je kao ono, ne može bolestan liječiti bolesnog. Da. Ovdje je to jako veliko da iz vaših usta i srca čujemo da ne okrivljujete Antu da je on vas zavodio i zaveo, nego i vi ste došli iz tog svijeta ne, grijeha, ne, bluda i razvrata ne. i rekao bih, našli se na istim tadašnjim tračnicama. Da, da, da. On imao svoje slabosti, ja sam imala svoje slabosti, on imao svoje grijehe, ja svoje, opet konačnici, grijeh je grijeh, slabost je slabost i s druge strane imali smo jednu sliku, to jest Ante imao sliku Gospe, kraljice uh -huh. Mira i često sam znala, evo doći pro tu sliku i svojim, moli se svojim riječima da nas sačuva evo od predoziranja. Jedan put sam tak pročitala, jedna osoba mi posla poruku, pa kako si mogla uh, moliti da te sačuva od predoziranja? Zašto nisi mola da te makne od toga? To jest, ja kažem, ali ne možeš, ako si ti zaveden, ako si ti zarobljen, kako ćeš reći uh, ovisniku, makne se, ne možeš. Ovisnik može jedino vapit, nemo da mi to bude zadnji, zadnji, zadnji drugiranje, evo kak da vam kažem. Razumijete? Mm -hmm. Da. I onda kad ste bili s Antom i prva trudnoća, otkrilo se da imate duplu maternicu. Tako, Kako da. je to bilo? Da, kad sam rodila Gabrielu, kad sam imala carski res u Petrovoj u Zagrebu, onda su otkrili da imam dvojnu maternicu, utero duple duplex bicornius, da što što to, znači to znači u praksi mi to Pa Da, daš... ono to je kao. tako su mi pisali: matrenica u obliku srca sa pregradom. Znači, uh -huh. dvije matrenice prepolovljene i da matrenica sama po sebi može doći do začeća, ali ne može doći do kraja trudnoće, osim mm -hmm. vjerovatnost dođe, rekli su mi doktor, tamo između 15. 25. tjedna možda 30. sve to možda, da, možda. onda to kao carski rez mora da, obavezno biti. Obavezno carski, da, obavezno carski. I oni su mi rekli da imam Gabrielu, da tu budem zahvalna, da on da sumnio da će više imati djete i ja sam to tako prihvatila, rekao sam dobro, mm -hmm. nisam, uopće niti razmišljala biti bit otvorena životom. I u kojim ste vi sve onim, ajde recimo tako javnim reality show nastupali s Antom. Šta je bilo tada na programu sve? Pa mi smo niš, pa ni kako to mislite. Jel' bilo negdje jel se je, je sudionici bili nekih programa javnih televizijama? Pa da, televizijama. To je bilo ona, na, na nove TV to je bilo. Da, šta je bilo to Nova to? to je bilo Red Carpet. A Red Carpet. Ma da onda je bila Farma. I onda smo imali kasnije to je biti ante dogovore sa pokojnim Sinišan Svilanom, uh, one reality gotovčevi. A to je tu počelo? I, ne, to je bilo nakon farme. Kad sam izašla s farme, oni su to već dogovorili. Tako ja sam mogla samo reći u redu pristam. Jer sam ja s Antom imala ugovor. On Rada. je bio kao moj menadžer, ja sam imala s njim ugovor. Da. Dakle, vi ste u biti tada radili za novac. Da. Da. Kad si u svijetu, živiš od svijeta. Uh -huh. da svijet, tijelo i đavo te vodi u svemu. I samo ti važno šta imaš, koliko imaš. I parti, ludovanja, zabave. Živiš za danas, ne razmišljaš što će biti sutra, da, da, da. ne razmišljaš ni malo o duhu, razmišljaš samo ono o, da tebi dobro. Da. Zašto vi mislite da ljudi imaju potrebu danas doći negdje, javno se doslovce blamirati, da bi stekli slavu, evo ta farma, danas to čini mi se postoji. Da. Znam, pa do, ja. Sam, ja sam išla na farmu, to Ante dogovorio i bio je uh -huh. dogovor da ja budem tamo samo tjedan dana. To da je bio dogovor. I nakon tjedan, dobiti, ne, nakon tjedan dana su bili kao svi, onda sljedeći tjedan izašao Ante. I, uh -huh. ja sam se čudila, sam, ja ne želim biti tamo, moja Gabriela je van, ja želim Gabrielić. Uh -huh. Ali, kako je meni, <laughs> dolazi, pokojni Siniša tam isto je rekao da, bolje da, da budem još tamo, da je jednostavno gledanost znači to je velika. da, da sve da. to biti dogovori, šov, dogovori. Pa dogovori, jednostavno gledanost je velika, su rekli. I ja sam stalno htjela van Gabrieli, Gabrieli, su ne pusti, ljudi te vole, ljudi to vole pratiti. Da, da, da. I, i onda kad, jednostavno kad sam, jednostavno pukla sam, više nisam mogla i ja sam zamola jednu farmericu da uđe s menom u taj um, duel. Sonju i učila, i rekla sam, hoćete ostaviti, bit ćeš gazdarica, sama zaista želim ići natrag, ali siniša se do, tak mudro sjetio da ugovor nas se vezao ako ipak um, producenti odluče nekoga vratiti da smatra da je to dobro za emisiju mora se vratiti tak da su oni napravili anketu na televiziji kog bi htjeli da se natrag vrati i oni su mene opet vratili natrag I, i onda je počele su počele i svađe ali kažem, da, to je sve marketing da, biznis da. bez duše ljudi to gledaju misleći da sve dož, doživljava tamo pravično i pravedno zapravo većinom je to show, zabava u dodovor, nema novac, novac i, i ajde rečeno prevara jedna u svijetu nema pravednosti ali kažem knes ovoga svijeta znamo da otac slaži i znamo da on sve što čini čini za propadljivost da. i da uništi duše je li to normalno živjeti Jeste vi tada bili kao muž, žena, vi i Ante? U civilnom braku, nismo imali sakrame. U civilnom sakramenu. braku, ajde, u tom civilnom braku, a on vas drži pod ugovorom, vi radite, imate ugovor. Je li to normalan odnos kad čovjek sad gleda? A, puno toga nije normalno, pa sam prihvatila. A s druge strane, ja sam se pod zadnju često htjela otići, otići, razmišljala i jednostavno živjela sam pod nekim ucije ajmo tak nazvati. I dok sam zaista skupila hrabrost, kada se dovelo dovelo upit moje majčinstvo, kad se tu i već centar za socijalnu skrb upleo, za Gabrielu, i zbog medija, zbog svega, zbog skandala, jednostavno, jedan dan spakirala sam, zvala sam mamu, da me tata vodi sa mora u Zagreb na Srebrnjak, mama je došla, spakirala me i otišla sam. Reka, dosta je... Kad našla odjetnicu i kako smo snimali taj reality. Uh -huh. Dao me je svilan i rekao me, čuj si reality ima super gledanost, pa nemoj sad to raskinuti, pa tek se da, počela da. emisija. Briga njih za vašu dušu. Ja sam rekla, ne, mene to opće ne zanima. Pa ajde odglumi do kraja, uzmi pare gotovo. Ja sam rekla, ja ne mogu glumiti. Ja ne mogu glumiti. Ja sam nesretna i želim otići, želim se rastati, želim s Gabrielom započeti novi život. Ja to više ne da, želim. Da, Gabriela je vaša čerka da. s Antom. Gabriela moje prvo rođena uh -huh. da. Koliko sad ona ima godina? Gabriela ima 17 i pol 17. godina. 17. Da, da. Voli mamu. Ja se uzdam da voli. Da. Dobro. Da. Nije s vama tu u Međugorju Nije. sada? Gabriela u Austriji i evo i... Da. Moj, moj srce uvijek uz Vidi se to evo u suze i u očima. Da. Inače, nekako u zadnje vrijeme ova naša emisija često proizvede i suze bez ikakve namjere evo vidite mi nismo tome ni vodili prošli put naš gost je zaplakao kad je o njemu govorio jedan njegov susjed i tako dalje te suze peru grijehe imamo to i u mnogim pjesmama i vi ste jedanput negdje ste zapisali kad je ante jedanput došao u vašu kuću i viknuo je živ simona da. Šta je to bilo? Da, to je bilo ovako. Zanimljivo je to kad sam se rastala od Ante, civila ne? Mm uh -huh. uh, ja sam postala, ajmo reći, jedni vrst neprijatelja. Uh -huh. On je mene napadao, njega prek medija, prozivali smo se tako. Ja rekla sam u jednom trenutku, svima sve opraštam osim Anti. Anti ne opraštam. Uh -huh. I onda je ja sam počela lutat kad sam se makla dan Dante. Krenula sam okultno. Išla sam vraćarama, vidovnjacima, različitim vješticama. Baš samo okultnost ušla. Je Gdje ste to sve se to svet u... je tamo odveo? Prvi put Nova TV. Ozbiljno? Da, da, da. Jednu emisiju su se snimali. Kod jedne proročice da mi gleda u karte i u biti tako sam ja došla do nje. I tako onda, onda sam još drugog upoznala. Tako, jednostavno kad uđeš u to zlo, zlo ti na kraju samo počne otvarati vrata i samo sam, upadaš u jamu se više i više i sam tražiš. Jel ti u biti tražiš ljubav na krivim mjestima? Jel, čitanje horoskopa, primjer. Ja, ja nikad nisam čitala horoskop, horoskop posao nije me zanimalo, novac nije me zanimalo. Iako sam imala novaca u izobilju, ma nije me zanimalo da čitam horoskop po novcima. Nije me zanimalo niti zdravlja. Uh -huh. Zanimala me uvijek ljubav. Znači, imala sam horoskope svaki dan ljubav ili onaj tjedni horoskop ili mjesečni astrologe. Šta će mi ljubav? hoće li dobiti ljubav? Hoće li naći nekog? Uvijek me ta ljubav zanimala. Ne? Ljubav. I kada je Ante došao pokucao na vrate, to je spozvonio, jako je Simona Isus je živ, bio sam na taboru i jednostavno srce je povjerovala odmah. Jednostavno, kad ti se ljuska ti se skine s očiju, ono, srce ti se otvore, zato Isus je živ. I to ono što moje srce, često svjedoči drugima, svjedočite jednim drugima da je Isus živ. Isus je živ jučer, danas, sutra, od uvijek. On je živ. Alfa i omega, znači početak i sršetak. naš Emanuel. On je Bog s nama, živi Bog. I kada otvorimo srce, živamo Bogu, On nas oslobađa, ozdravlja, iscijeljuje. On nas smijenja, On čini sve novo, a sve staro nestane. Da. Vi ste izabrali jednu pjesmu, tu ćemo na, nakon nje pjesme, bar ćemo jedan dio čuti polovicu, samo tvoja ljubav Bože da, to je pjesma može koju učiniti sam, učiniti da sve procvjeta. Da, to je pjesma koju sam čula na taboru kad sam išla na polaganje ruke kod patera razjezdana i pala sam na koljena. Jednostavno pala sam u te riječi, znači lutala sam, lutala i to ono, moj život lutala sam, tražila sam ljubav na krivim mjestima, tražila sam ljubav u krivim osobama, to jest ne mogu opući reći krivi, krivi ljudi, zato jer svi su mi Božja djeca i za se iza i za iz moje prošlosti ljude za, na križ i zaista moje srce nikoga ne suđe. Rekla sam da bilo koju osobu sretnem iz moje prošlosti, ali bilo koju. Moje srce, ja svim srcem bi zagrljela, poljubila u lice, zagrljela, rekla di dođi s menom na misu. Znači posvjedočila, znači zaista evo, kad te gospodin dotaknuje, tu više nema pitanja zašto, nek zaista samo Bože hvala ti i slavati. Da. Evo, čućemo dio te pjesme, dragi slušatelji. Emisija gape program Radio Postaje Mir Međugorje, gošća Simona Mijoković Malo glazbe, onda nastavljamo ovu pozitivnu priču o trenutka susreta s gospodinom i tog dubokog obraćenja koji je cijelo životni proces. Lutao ovim svijetom, sam bez cilja i bez nade. Umorano od svojih hrana, umorano od svih lutanja. Sve dok me tvoja ljubav, Bože, nije dotakla. Sve dok me tvoja ljubav, Bože, nije podigla iz blata. nije bilo prijatelja, nije bilo niko, ruku da mi pruži, moju bol da podijeli, sve dok me tvoje boli nisu iscijelile, sve dok mi tvoje svjetlo nisu moje rast je erao tvina samo to Božja ljubav koja je uvijek čudesna i najdivnija, preokreće sve i mijenja. Dragi naši slušatelji, emisija Agape, program Radio Postaje Mir Međugorje je s nama u studiju. Iz Linca, iz Austrije, doputovala Simona Mioković. Vidjeli ste kakav sve ponor može čovjeka dočekati kad živi po tijelu, po bludu i razvratu, a onda se događa taj novi početak, novo rođenje. Vi kažete da je Ante tada otišao u tabor i dolazi i kaže Isus je živ. Što se dalje Simona zbiva? Da. Ante kad je došao k meni donio mi je križić stavu, mm -hmm. blagosloveno ulje, vodu, sol. I tu večer evo ja sam kuhala tijesto, ja sam imala bulimiju, polovala sam od bulimije 14 godina, to je veliko ropstvo. Zdaj se ne možeš ništa raditi, nigdje, nigdje jesti, nigdje ništa piti, a da ne ideš na WC To je baš ona duhovna, psih, psihička bolest i Evo, mnogi su se pokušali izliječiti, javljali su mi se uh, kod doktora i to, ali nemoguće, ali kažem, sve što ljudima nemoguće, Bogu je moguće. Mm -hmm. Tako da zaista, gospodine, mene izlječio i bulimije, i asmo je uzeo, inače sam imala pumpicu, oslobodio me droge, znači, okultnosti, iz cijele rane, obortu se, evo, i sve, i zaista učinio sve novo. Da. I Ante u tom činu kad je došao i kad me odveo na tabor, ja sam u tom činu njemu sve oprostila. Jer sam uvijek smo se imali, znači bili smo supernici, neka kažem, neprijatelji ne ovome svijetu, ove, ali sa tim činom, rekla sam više nikada jednu riječ protiv Ante, da pače, on niti ne zaslužuje da itko nešto govori protiv njega, zato on isto bi jedno izgubljena dijete. I od tada, evo, pratimo se molitvom, tu smo jedan uz drugog, evo, ko, ko brat, brat i sestra u Kristu. Da. To je zapravo nove ste osobe što Isus kaže, gle sve činim novo, novo srce, novu duhu daknuću u vas i nakon tog vašeg duhovnog preporoda, možemo reći početka procesa obraćanja, vi se gledate drugačijim očima, nije više tjelesno. Ne, naravno, pa... Ali uvijek kažem, evo, i pozivam uvijek sve, da molite se za Anto, za njegovu ustranost, mm -hmm. evo, i za jakost, zaista to mu uvijek treba. A gospodin kad, kažem, sve čini novo, on to čini iz dubina. Se, nema, više, nema više starog čovjeka, evo novog čovjek je. Da. I vi ste onda pošli putem vraćanja, ali nije to tako išlo kao vesela pjesma? Ma ne. Dakle, taj proces, spominjali ste da ste odlazili u Sloveniju uh -huh. na, na molitve oslobođenja. Uh -huh. i, je li to bio stvarno molitva egzorcizma kod, kod patera da. fra Petra Vrabeca? Da, da, da. Ja sam, prvo sam uh, uh, na taboru, dvije, znači tisuće 2012. došla kod Pata uh -huh. Razjezdana i drugog 2012. došla sam na prvi seminar. tisuće 2012. prva životna sveta ispovet tu je, tu je bilo moje prvo oslobođenje na sakramentu životne ispovjedi. I moje srce uvijek svjedoči evo kad mi se neko javi, Simona Monte, evo, našu neku molitvu, daj mi neku molitvu ili koju molitvu preporučaš, evo uh -huh. moje srce uvijek preporučuje sveta ispovjed. Evo, ispovijajte se barem jednom tjednom. Moje srce to kaže. Zašto? Zato se ti Padre Pio rekao, ako se u stanu nakupi prašine u samo tjedan dana, pa kako li neće u naše duši? A pisano je da pravednik zgreši do 7 puta dnevno. Znači, pa evo, ja sam danas bila na svetoj ispovijedi. Znači, danas bi... Slava Bogu, da. Bogu, hvala, da. Novo rođenje da. opet. Da. I svaka ispovijete novo rođenje, svaka te liječi, ozdravlja, uh, Pokazujete sve novo, mijenjate, svaka ispovjet, jeli, mi se svakim danom mijenjamo, nismo više isti kao jučer. I onda, naravno, onda sve te ispovjet, sveta misa, sveta pričest, to je Biblija, znači, ja svako jutro započinjem sa Božom riječi, jer riječ je tijelom postala i probivala među nama, i da mi, što, ja, što mi gospodin danas govori konkretno meni, u toj riječi, meni kao učeniku njegovom, meni kao supruzi, meni kao majici, meni kao prijateljici bližnjega, ko sestri bližnjega, evo, svakakva sa, situacije, samo stavim se u Božju uh -huh. reći, rećem Bože, opomeni me, evo, sluga tvoj te sluša, govori. Je li bilo tu zapreka kad ste htjeli evo, učiniti potpunu cjelovitu ispovijed, neki kažu, životna, premda je svaka životna da, i vječna. Da, no. ona, je li bilo zapreka, nemoj sve reći, prešuti, odgodi, ne, ne. ne? Kako Ma, je to išlo? je rekla Kata, stavara poslužiteljica, bila tada, danas se Kuma, katu. kuma uh -huh. Joša i, i amalije Znači, rekla mi duša, samo piši, idi u kapelicu, i teći će ti se reći, samo piši u srcu. I uzela sam papir, A4 format, i ispisala sam jedan, onda sam ispisala drugi, uh -huh. pa treći, pa uh -huh. četvrti, pa peti i tako došla do sedam papira. Sedam papira da, da. za ispovjed. Da. Bogu hvala i slava. I kasnije, kako sam išla na seminare svaki vikend, znači se to misom istom, gospodin ti otvara duh sveti, ona pročišćava dubine i prokazuje ti, pokazuje ti nešto što si, što si negdje usadilo tebe, što si se zaboravio, što se čega se nisi možda sjetio na prvoj životnoj ispovedi i tako polako i to traje, to čišćenje traje, nije to sve preko noći dođeš gospodinu i sad počine sve novo, ne, uh -huh. korak po korak. Da, i onda koliko je vremena vama trebalo da duhovno prodišete? Uh, baš ovako, iako je Patrik Zezan mene već pozvao evo nakon godinu dana da svjedočimo, mi smo svjedočili za večernji list, on je ona spremna si, način uh -huh. da posvjedočiš, što prvo bitno bračine. znači on se najviše, um, znači a, za grijehe ne morala, prostitucije, droge, znači tog te Bog spasio. I sad idemo, znači, korak po korak. Iako je, ja sam imala napasti na početku i bluda, i cigareta, i bulimije, to me baš par godina jako napasti. Ne došla bi, ne znam, tri, četiri dana bi bilo u redu, onda bi došla doma i onda bi, hoću povraćat, me ne povraćat, ne, ne isto se mene toga ozdravio i scijelio, mene ne sam, na tabor, ali mi se dogodi da tamo povraćam, i znači se i povraćam. I onda sam plakala, opet trčila pa te ruzjezanu, kasnije to bio Ivan Matić, moj duhovnik ja, danas. Sad on vozi, da. da. i onda svaki put kad mi se ovako nešto dogodilo, ja bi trčala na ispojte, nisam dopuštala da niti jedan moj pad se u meni, ne da Bože, nešto da me samo maltretira, neka napast, odmah sam trčala sećeniku, imam napast, neka nešto mi dolazi u glavi, u uši, nešto čujem, vidim, nešto mi, molim vas, predaj mi Isusu, Isuse predajem ti, čisti me, ozdravi me, zaštiti me svojom predragocenom krvlju od te napasti, jer zlina pušta, zlina pušta. Mm, Pogotovo kad kažeš da, gospodine. Dakle, vi ste se dugo čupali iz toga. Ta, ne da se to tako lako n, nis, ne, kad sam, prekinuti kad se, nić sa prošušću. Ne, kad sam, ja, kad sam došla na tabor, ja sam direktno prekinula svoje kontakte mm -hmm, sa prošlošću to, to sam odmah prekinula. Da, kontakti dao i vanjski, ali duhovni. Duhovno uh, naj, najviše me mučilo uh, ta, ta, ta ostavljenost. Ostavljenost od majke, uh, ostavljenost uh, općenito, sama, od ta samoća da sam sama. I ako sam konstantno tražila ljubav u drugima, ta, u, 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 u ženama, u muškarcima. Ja sam stalno tražila ljubav. Ljubav u šopingu, ljubav u izlasku. Ja sam stalno tražila tu ljubav. To je bila moja najveća muka i kad sam došla pateru Petru Vrabecu u Sloveniju na molitve. Najveće reakcije osobno sam imala kad mi je rekao Simona reci da si sada ti ljubljeno dijete bože i? To sam, imala, sam toliko plakala. Znači da, da, da prihvatim da sam ja ljubljena, da sam ja unatoč svojim grijesima ljubljena, da sam ja unatoč svojim lutanjima ljubljena, da sam ja unatoč svojim bolestima ljubljena, unatoč svojim padovima ljubljena, unatoč svemu svoj moj zloj prošlosti da sam ljubljena od moga Boga. I da sam bila ljubljena i od mojih roditelja iako nisu znali sa mnom. I da sam bila ljubljena i od šire obitelji, ako mi se nisu javljali. Znači, i to je jako važno kad si čovjek posvijesti da ipak je ljubav, ali da bi došli do ljubavi treba iskopati sve ono što onečišćuje tu ljubav, znači sve ono što je blato i što je ne da da diše, da diše hmm. za gospodina i bližnje. Bravo, spominjete tu riječ prostitucija. Kako je to išlo? Je li to baš svijet novca, ponude, potražnje? Evo, što se danas može reći kako bi približili djevojka mladićima, kako se u to uđe, kako da, se zapadne vidite, u to blato i glib? Da, nije, nije samo, mnogi smatraju prostitucije, samo mm, žene ide s muškarcem, dobit će novce i, i samo to je to, ali prostitucija može biti, to je širok pojam. Ima prostitucija u poslu, i, ima i u politici, ajmo, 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 ajmo bit bi tako. Široki pojam je prostitucija, ali prostitucija se uvijek gleda na pojam, aha, žena prodaje svoje tijelo, aha. žena prodaje svoje tijelo, dobiva nešto za to. Ne treba dobivati samo novac, može dobivati hranu, može dobivati, ne znam, mhm. smještaj, može, može dobiti neki posao za to, neku diplomu, evo, znači ali mora nešto dati. Šta će dati svoje tijelo? Eto. Ali kažem, nije to samo sa ženama, ima tu i s muškima, znači kažem. Je li se to nekad negdje znamo to načuti, pročitati, kao da budete lansirani korad naprijed, da budete dionica nekoga programa, da se moralo baš tako tijelo svoje darivati? Pa ne znam, ja osobno nikad nisam darovala tijelo da budem sudionica nekog programa. Aha, dobro, ali... Da budem program ili da budem na televiziji, to ne, to... nego? Ne to ne, ne, ja sam to kad sam ušla kasnije, to kad mm -hmm. sam, znači se 16 godina, u biti kad sam ja ušla u to, to je bilo većinama, to su bile ti parti i ako, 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 sam i dobivala neki novac, taj novac je možda još već istu noć otišao za drogu, za kokain ili za sljedeći vikend otišao na nekom partiju i to je to. Isto tako kada sam otišla od Ante i kada sam ušla u to, isto sam, zbodila sam prijateljice te iz istog svijeta van, častila, išli smo po večerima, znači to je novac ko biti koji ti dobiješ, ali ti ga isti tren potrošiš za to, to, to drogu. To, to, se ono kažem nemorali. narodnom svragom, došlo svragom, tako, je, tako žalom znači, i Nema tu da sad ti sebi imaš novac da bi ti sad sebi nešto grado imaš, to je novac koji je proklet novac. Uh -huh. I Osobno ja, ja sam taj novac isključivo koristila za drogu. Evo, za kokain. A dobro, spominjete drogu. Kako ste se vi evo kažete da da vas je gospodin oslobodio bulimije, da. što je jako teško. I i kokaina. Kokain je drogi. Da. Kako je to? Ja sam, evo, Kako se punih, to dogodilo? Da ja sam evo sada će 7. 2012. punih 12 godina da sam čista, niti jedan pod nisam pomislila na drogu, niti jedan pod nisam pala a, taj a je bilo razdoblje konzumiranja raznih tih. Od 13. godine do 27. Pa ja ne znam. Godine. Čuju li to ovi naši slušatelji? Mnogi Sto... danas kažu da je to nemoguće. Mora ići Ali... na odvikavanja, pa liječnici, Ali pa metadoni. bogu je sve moguće. Bogu... I ja jednostavno... kad ka... Kad meni rekao Ante, Isus je živ. Moje srce već povjerovalo. I kad sam došla na tabor Pateru Zjezanu, kad sam mu predala sve svoje grehe, tada znači svjesne i znane koje sam ispisala na sedam papira u svetoj ispovjedi, meni su koljena klecala I kad, prvi put kad sam se ja digla sa sve te ispovjedi, ja sam mislila da ja lebdim. Mm -hmm. da lebdim. Ja Levitacija šal, ona. To je nemoguće opisati, taj osjećaj. Ta težina koja je spala s to je, to je, nešto predivno. Kažem ljudima, ka, kakav salon ljepote, žene drage. Idite na svetu ispovjed. Vidjet ćete kad vas Boži duh, kad vas duh sveti zamilova, kad vas ozdravi, kad vas iz oslobodi. Ma nema, nema veća ljepota. Nema veće ljepote. Pa ja ću posvjedočiti ja i Ante Tončo Jerković i ovdje još neki vas promatraju. Ja se ne mogu sasjetiti tih prijašnjih programa i toga i vjerojatno si bila tada, to je bilo ljudima atraktivno. Ali sada ste meni puno ljepši nego tada. Sve moje bože, sve je njegovo. Da, sve. zato što se osjeti ta duhovnost, ja. taj, taj žar, ta ljepota lica. To vidi se da vas, što vi kažete, gospodin uzljubio i zamilovao. Da, se moje moj sve. Da. se moje. sve. I, I, nema mi ljepše nego kad dođem na svetu misu, kada blagujem tijelo Kristovo. U tijelom Kristovu, u svetoj pričesti, tu je sav moj izvor. Izvor mira, radosti, snage, ljubavi. I kad sam slaba, i kada mi je teško, kada me progone, kada me kleveću, kada me odbace bližnji, i kada kad sva ja ti bjeda navrne na mene, znam da se ne bojim. Moja lađa je sigurna, olovno je more, bure su oko nas, ali moj kormilar Isus vodi me, primim ga za ruku, držim se njegove, skuta njegovi bijeli haljina i napuštam ga. Evo, sad će uh -huh. 12. godina, ne puštam ga. Rekla sam mojem mužu, kad sam se vjenčala, ljubljeni moj mužu, ja tebe volim, poštojem te sve, ali moje srce vijeće to, prvenstveno prvo će propadati Isusu, on je moj vječni zaručnik. I nema, prijemo k se nakon Isusa ništa. Prvo Isus, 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 onda me muž i onda su djeca. Evo, spominjete muža. Da. Ušli ste u sakramentalni Tako. kršćanski brak sa mužem Slavkom. Sla, Stanislav. A Stanislav, Stanislav. šta da. sam ja Slavka? A bio on kod Slavka danas na grobu. A to, ne, da. da. <laughs> Zato me Stanislava, Stanislava. Stanislav je odakle tko što se o njemu smije i može znati javno. Ma Stanislav je otvorena duša. Stanislav je do 24. godine bio ministrant, on je mm -hmm. stolarnika. Na to je kraj uh, I inače je jedno gospino dijete I evo, cijeli život je žive do, dok nju poznam isto mene, znači u vjeri, mm -hmm. sakramentalno praktični vjernik i evo i gospodin mi ga je darovao u život, bili smo prijatelji i iako on uvijek govori da bi volio da ima ženu poput mene, ali jednostavno ja nisam znala svoj put. Ja sam četiri godine razmatrala, razmišljala. Čak sam bila u samostanu kod Clarisa. I to? Sam na razgovor, da. Bila uh -huh. sam bit ću časna. Možda je, jer sam ta silna ljubav koju mi je gospodin usadio srce, jer sam sigurno mene želi zaručiti. Da, da, da. Ta, ta silna ljubav. I to je ljubav koja, koja, je moja snaga. To je ljubav koja je moja ustrajnost. Jer kada mi neko pita si, pa što je ustrajnost? Ustrajnost je ljubav prema gospodinu. Njegova ljubav prema meni. Jer kada idem na svetu pričest, moja moletva je samo, gospodine, dolazim po tvoju ljubav i dolazim po tvoju milost. I to mi je dosta. Jer kad imam tvoju ljubav, kad imam tvoju milost, imam sve. I sa svime se mogu izboriti, sa svime se mogu izboriti. I onda vidjeli ste kasnije da nije Božija volja da budete u časnim sestrama, redovnicama, klarisama ne. i gdje susrećete Stanislava? Uh, Stanislava sam upoznala preko Facebooka. Preko Facebooka? Tako je, i <laughs> Evo, sam evo ga... nade za mnoge. <laughs> da, i pozvala sam ga na tabor da dođe, pozvala sam ga na Kako tabor. Kako je to što... To je Kako bilo, je bio kontakt? Pa zanim, on je došao i kad je došao na tabor, kad si stio sjest si, kraj mene, ja znam ne nećeš sjedit kraj mene, ja, ja bi stavila jaknu ili torbicu, jer sam, nemoj da još neko da imam nešto sa tobom, ti si moj prijatelj. I on dan bilo mu sve to čudno, ali bili smo prijatelji. onda smo postali najbolji prijatelji, uh -huh. zaista. On Gabriel od prvog dana isto gledao ko, ko svoje dijete i to. I, i do trenutka dok ja je on znao vašu su tu prošlost? Sve, ja sam njemu sve ispričala se. Ja uh -huh. sam kada ćete sve ispričati. Pa što gospodin od tog svjedočanstva daruje, daruje Bogu hvala. Što ne daruje, opet Bogu hvala. Konačno si sve njegovo... Dakle, niste uljepšavali pred njim kao Nema mnoge djevojke i mladići. Ne, ono, Istina... Lijepa priča, pa što bude. Ne, ne, ne. Istina, istina kada svjedočiš istinu, ona, istina će te osloboditi. Uh -huh. Istina će te osloboditi i istinu ne treba braniti, jer ona se sama brani, sama... Istina je Bog i koji u Bogu si, u istini je i istina je s njim. Tako da sam ja je išla potpuno isti, istinito od početka i evo, on je od početka borio se sa mnom u mojim padovima, slabostima, u mojim oslobođenjima, ozdravljenjima, iscijeljenjima. On je gledao i na taboru u kapelici moje reakcije, tad se prvi put sustrao da za, jednim duhovnim svijetom, da je duhovni svijet, da demoni postoji, no tada je to njemu bilo nemoguće. I sve, dok, dok trenutka dok ja nisam odlučila da idem u svetu zemlju, sa pokojnim fra Božem i jedan fini tak bus je išao vjernika i rekla sam prikazat ću to hodočašće za moj životni poziv. To je bilo 2015. Dobro. 7 dana po, posteću u sve i zemlji iako bilo mi jako teško. <laughs> A su sam, Bože, šta je tvoja volja? Što je tvoja volja? Zbunjena sam. Imam Stanislava za najboljeg prijatelja koji je predivan čovjek, vjernik, predivan. S druge strane, ja nisam imala nikad, nikad sakrament braka, srce čezne i za tim. Patr Zvijezan uvijek je govorio da bi volio da se ostvarim u sakramentalnom braku, jer me vidi ko buduću majku i suprugu. Eko je vidim ljubav u tvom srcu da ju daruješ nekome i djeci. Jer ta ljubav želi da se daruje. Tako je Patr Zvijezan meni govorio. Eto. I kad bi rekla Patr Zvijezanu, Patr Zvijezan, ali Napiju ja časne. On je nakon, ja molim za brak, molim za brak, ovaj vidi za ruke, da molim za brak. Rekla sam, evo, Isuse, koja je tvoja volja? I u Kani Galilejskoj, gospodin mi je upravo tamo progovorio u srcu, stanislave tajne odu, ne, odupiraj se više. one uh -huh. On je taj i s njim ćeš imati brojna potomstva, će zaći iz vas. I meni to je bilo čudno, kako su sad to glas, kakav je to glas? Kako potomstvo? Pa ja ne mogu više imati djece. Meni su rekli da ne mogu djeca. Ali dobro. I ja tamo rećem par osoba koje su bile sa mnom i vrlo Boži, znate što sam ja čula, to je odmah piše Stanislav, znaš šta, meni Isus rekao, ti si taj, ja pristajem, ja ću se za tebe udati i mi se na Gospu Karmelsku zaručimo. 16.7. A zanimljivo je nakon Kane Galilejske sljedeći dan bili smo na brdu Karmel i tada sam prvi počitala psala na svetoj misiji pred licama Anđela Pijan tebi gospodine i sve nekako tako uh, znakovito. Jel, gospa Karmelska, evo, prati me za Antu, civilno sam se udala 16.7. isto na gospu Karmelsku. Inače, nosim škapular, evo, sad će 9. godina i u lincu naši, Karmelićani Austrijski su, ali stano sam u Karmelite, Mirfe, mm -hmm. kod Karmelićana, jednostavno, gospa Karmelska ima veliko značenje za moj život i mi smo se zaručili, ali nakon dva, tri mjeseca došli su opet napasti, pitanja, kušnje, djel ta sam ja pala ipak u zamku, mm -hmm. ipak je... Mož... to to, da. da. ili, ipak je možda da budem ja časna sestra. Jer kad sam opet stanesla... se da, to. Da, opet sam se vratila na časnu sestru. Jer sam ja, sam na šta, ja raskidam za ruke i mi smo išli kod Svetokante, Padovanskog, išli smo na hodočaste i on je... I reka sam nakon toga nakon hoće se da ne da, to ne mogu da, jednostavno želim biti častan, ako dobro. I odmah sam njega blokirala na Facebooku, ne možeš doći do mene. I on ti si u zamci sada, nisam u zamci. Jadni naš Stanislav. <laughs> ne, ne, on je zaista, evo, dosta se istrpio do mm -hmm. da. I onda nakon toga, koliko je opet trebalo da ne, uspostavite kontakt, e, Sad se mijenja situacija. Stanislav odluče u Asis kod Svetog Franje, Svete Klare, i da moli Svetu Klaru za moj životni poziv, ja sam rekla da želim biti Klarisa. odlazi u kod Svete Rite, koja je bila i supruga i redovnica, ide kod Svetog Padre Pija, koji se sam borio da ga zliga napadao cijeli život, a stane se zna koliko sama je imala napada od zloga konstantno, i rekao ja ću, da će on svima tamo uplatiti misu za me, jer nema većeg dara nego kad bližnjemu daruješ svetu misu. Evo, zaista, kada želite nekom nešto darovati, uplatite, evo, darujte svetu misu za bližnjega, ja, za to ste učinili najveći dar za bližnjega. Najveći. Uvijek kada sam trudna, uvijek, to je zadnji... Da, dobro. Zadan, dobro. pet puta da, Bogu, hvala. Plus... Da, da, i pet na nebu. Da. Pa, majka majka desetora djece do sada, Bogu hvala i slava na svemu. A tek 39 godina. 39. Kažemo i sećeni Lincu, imam još vremena. Tako da, je. ali što mm -hmm. je bolje? Ja kažem, gospodine, ti si darivatelj života, ti si gospodar života, ti si stvoritelj kako ti želiš, dokle ti želiš, ako ti želiš. El, tva volja moja osnije, zapove, ti znam, sve će, sve će mm -hmm. biti dobro. Jer gospodin uvijek okreće sve na dobro, uvijek. Da, naravno, puno je detalja Simona, ali želimo čuti taj dan vjenčanja. E, kako da, je da, to bilo? Ali, ne, pri ili prije toga, radi, može. da. Prije vjenčanja. Znači, i Stanislav, kako je platio mise za mene u, u Italiji, tako meni polako dolazi u srce stanislav i ja se ja, ja polako razmišljam o stanislavu ja počnem upisati pouke pa kako ti je na hodočaštu jel ti je lijepo Odblokirali Odblokirala ok ja sam ga dandan uh -huh. počnem pratiti šta on to objavljuje na facebooku i tako i, i rečem ču, ja bi me kupio jednu krunicu tak, za uspomenu, pa jednu narkvicu, pa možda relikviju da neko Aha. pitaš ili kriš ako može, ako. Da, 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 da. On, on je odmah rekao, ma naravno i sve. I on iz Italije dolazi direktno u Zagreb. Ja sam i ja Gabriela smo živjeli kod na naše drage Renate, prateljice. E, I jedno vrijeme i dolazi on kod Renate i donosi mi sve što mi je kupio i meni je lice ožareno. I njega, prvi put ga vidim drugačijeg. E, njega onako probraženog. Mhm. Drugačiji mi je. Iako kažem, on je uvijek uvjerio, ali nekako mio mi nekako... hm. Uh -huh. I kaže, on kaže se vraća u Linca, sada dobro, i bit ćemo u kontaktu, biti ćemo u kontaktu. I, i nakon mjesec dana me kaže, pa jel bih htjela doći u Linz da vidiš kako je to s Gabrielom? Pa može. Davno. On je u Lincu. Da, da, on radi u Lincu uh -huh. u jednoj firmi čisti aute, u sklopu firmi firme čisti aute, da. Radnike. Nema nikakve niti firme, niti restorane kako su... Dakle, najobičniji, ja, vjerojatno su mediji pretpostavljali, ne, no, udaje se za nekoga taj kuna. Ne, to je, to je, ja kad pročitam Simona se bogato udala, uvijek kažem Bogu hvala, jesam za čovjeka koji je bogat vjerom, uh -huh. Bogu hvala i na daru plaće, u Austriji plaće nisu kao u Hrvatskoj. Ja kad dođem u Hrvatskoj, kad vidim koliko su poskupili, kako su stari poskupile, a kada znam koliko su plaće niske, i no. kako se ljudi iskorištavaju, mene srce boli. Ili kad vidim dječji doplatak, znači mene srce boli za mnoge, mnoge, majke koje imaju zaista, koje su dojne obitelji, a i za okonačnosti one majke koje imaju jedne od dvoje djece. Mislim da, da je to jako, jako ponizno, znači poniženo za njih, poniženo. I zaista evo, molim Božu providnost da tu providi za pomoć za brojne obitelji, evo za majčinsku pomoć zato jer zaista majka, nije samo majka, ona je i nositeljica života. O ona je takva brine, znači i kuha, hrani, pere, čisti, odgaja dijete. Znači zaista majka ima jako puno uloga. I kada vidim kako se, kako se to ponižava, u drugim zemljama, neću sad samo u Hrvatsku, nećemo generalizirati sad ono da napada Hrvatsku, ne da bože, ja, ja ljubim svoju Hrvatsku. Pa naravno, da, govorimo da. kako bi trebalo biti Ali trebalo pravični, majke bi trebali imati svoj status, pogotovo odgojeteljica mm -hmm. i sve to. Sa, majke treba imati svoj status. Treba je to u Hrvatskoj. Hrvatska je odabrana zemlja, rekla je gospa, otcu gobiju i majke treba imati svoj status. Majke, žene, znači to se treba zaista uzdignut. Znači, na slavu i hvalu Bogžu, naravno. Znači, ne onom duhu svijeta, duhu feminizma nikako, ne, na slavu i hvalu Božu. Da ih majka Marija vodi, zagovara. No. Vi, vi, osjećam, ne trebam gotovo to ni pitati, ali možda je dobro izreći. Kako doživljavate ove žene koje, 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 tako kao nekako isfrustrirane, traže svoja prava i tako. Ali, znate to vam je, i sama sam nekoć tako živjela. Da. Nisam, nisam išla po tim skupovima, ali to još tada nije bilo. Mm -hmm. Ali vjerovatno da sam, ja kažem, možda, možda. Da je bilo to tada i vi bi bili na tim tako, Tako, ja i kao, sam odlazila u klubove gdje su slučajno gej, i, znači, da su homoseksualci, znači isto, ja sam se družila s njima, bila sam dio njih, bila sam, kažem, opet isto kažem, svjedočim, znači o grijehu, tam grijeha sa ženama i ja mogu razumjeti ženu. Zašto? Svaka žena uh, s kojom se sad družila ili muškarac kojeg sam ja poznala koji je bio gej, znači koji je imao te, te, te sklonosti, svi su oni djeca ili rastavljenih roditelja mm -hmm. ili djeca koja su bila zlostavljena, ili djeca koja su bili prognani, ili djeca koja nose velike, velike rane. A, da. rane. da, ali danas se gotovo ne smije zapodijenuti razgovor ono o rastavljeni roditelji a vidimo do toga dođe. Da zato je to normalno biti rastavljeno. Da Ali a do tome se šuti da zbog toga djeca trpe. No. Nego će reći da trpe, ne znam ni ja zbog čega. Ovog onog da nemaju i ovakav, onakav sendvič u školi i tako dalje. Dakle odmičemo se od prave istine. Ne želi se reći da mnoga djeca i mladi nose komplekse, trpe zbog toga što su roditelji samoživi, sebični i otišli svatko svojim putem, mm. s nekakvim tamo partnerima, partnericama, djeca to zboli promatraju i završe sutra u drogi, da. alkoholu, okultizmu, bludu, prostituciji, ta, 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 što se u ja. biti ta, vama kao. dogodilo. Ali znate zašto? Zato je, vraćam se ono što sam već spomenula, zato je roditeljstvo je talenat, to je dar. Mm -hmm. I kada taj talenat je dar, i sama sam nekoć rodila Gabrielu i prvi dve, dve godine možda nisam bila majka i nisam bila, izlazila sam majnvikom da mi i normal da bi ja te dio svog života danas gledajući promijenila ali tada nisam znala i vjerujem da mnogi roditelji koji to čine žive u neznanju oni ne znaju zarobljeni su nisu oslobođeni i kako je roditelj u svijetu može znati da njegovo dijete trpi ako se rastao ne zna kad ne živi s gospodinom ne zna tu snagu sakramenta braka zato zaista treba brakovi su danas jako prognani progonjeni su i treba zaista moliti za milost sve te brakove Uh, i uvek često, znam i savjet žene koje imaju problema sa mužem ili muževi koji imaju problema sa ženom kažem, molite za, svo, za svog suprugu molite za svoga muža, opraštajte opraštajte, molite da, ali on me vara, da, ali on je ušao u kocku da, ali on je, da. nemojte Nije to da. opraštajte, 70 puta 7 opraštajte i ljubite kad prihvatiš osobu takva kakva je ili u konačnosti nas Bog Otac prihvate takvi kakvi jesmo strpljivo nas čeka kuca na vrata našeg srca dok mi u konačnici ne otvorimo a kad mu otvorimo čini se novo zato treba moliti za brakove u svijetu treba moliti da se obrate jer ne može brak koji se rastavi u svijetu misliti na svoje dijete kad nema osjećaj biti roditelj nema osjećaj mm -hmm. biti sakramentalni brak jer riječ je tijelom postala prebivala među nama ta riječ koja je za oltarom postala znači koji su rekli, u postelji prebivala mnogi brake, uđu u nečistoću u brak i te ne dovodu u brak. Imamo različite različite, zašto se brakovi rastaju, ne? Zato treba moliti za svetost braka, svetost braka. Da. Kako nam brzo vrijeme leti, nevjerojatno ja moram malo dati prostora i našim mm -hmm. slušateljima. Ajde vidjet ćemo sada rađanja vaše djece. Mm -hmm. Prvo djete sa Stanislavom je Jošua, je tako? Joša Marija. A, a, i tako dalje. Ali evo, ajmo, ajmo sad malo preskočiti i ovo posljednje rođenje je bilo teško. Vi ste čak trebali ovdje biti u Međugorju u petom mjesecu, tako. bili smo i dogovorili, onda tako. se događa što? Da, mi smo mi to govorili za prošlu godinu Još i za prošlu, da, da naravno Da, prošlu godinu, ali opet Kad me neko pozove evo, za svjedočanstvo Moje malo srce ovaj kaže molit ćemo mm -hmm. Što Bog želi, ali svjedočanstvo da, da, da. je jedna molitva Ozdravljenja, oslobođenja, iscijeljenja I kao što će to biti Nekom ko će slušat na duhovnu okrepu tako će i meni biti. Isto tako, tu uvijek demono sve to koji ti se kasnije osvećuje i treba se za to kreposno prepremiti. I ispovjedi misom, molitvom i jednostavno prijat gospodinu Bože, da li je to tvoja volja? Da li je tvoja volja da moje srce sada govori o dijelima tame, da proslavlja tebe koji su konačnici jedini dostan svake hvale i slave? I trebali sam doći i onda sam zatrudnila s Mihala. Mihal mi je navješten, u jednoj svetoj misiji za oca, pokojnog oca Lorenca, koji isto često dolazi tu u Međugorje, da. pisao je Sijeme. E, moja prijateljica Sandra, evo koja sad čuva Mihajla. sandra pozdrav, Sandri, pozdrav Divne majči. Da, ljubimo te Sandra. Stani šta sa ostalom ekipom u apartmanu. Da. Ovaj. I ona je mi rekla, molim te dušo, ajde daru jednu misu za, za našeg oca Lorenca, naravno. I to je bila srijeda, dan Svetog Josipa kod Kramelićana. I došla sam na setu misu i bila je misa za oca Lorenca i jednostavno prikazala sam tu svetu misu za oca Lorenca. A u srcu došao doš, do, opet glas, kao u Kani Galilejskoj, isto glas. Kćeri moja ljubljena, ti danas moliš za mog vjernog slugu, Lorenca, a on će zagovarati za peto čedo koje šaljemo u tvoj život. Njegovo drugo ime, da, darovat ćeš mu Lorenco. Znači, gospodin mi je navijestio, bit će dečko, krstiću ga, drugo ime bit će nev... Lorenco. Druga, druga imena, moje djece uvijek su krštene imena. I ne boj se po toj trudnoći ozdraviti i ću sve tvoje rane abortusa. I opet, to je meni, ko, ono, ko grom ti dođe u srce. Dođem na misu, molim za oca Lorenza, meni dođe totalno nešto drugo. Izlazim, izlazim s mise, javljam Sandri uh -huh. i sve rekli smo, ajde, molit ćemo. Uvijek, uvijek kažem, molit ćemo. M može biti različito. Može biti neka naša želja uzdubine, može biti od, zl od zloga a možda zaista od gospodina, otac ti govori, gospodin ti govori, du sveti, ali anđeo čuvar, znači govori, eto. I tako je, i kasnije opet sam pekla ribica, srdelice, zvijezdani i dođi mi opet u srcu, ljubljenak, kćeri, ljubim te i zamilovahte, ljubim te i pogled svoj sratio, sratio sam na tvoju utrobu, na tvoju maternicu. Šta je sad to? Kako su sad to glasovi? I onda sam rekla, gospodine, a, a, molila sam uz na večer kad bi trčala, mm -hmm. molim krunicu na večer. I, i kad tr trčem, trčim molim krunicu i kaže se ti znaš, imam Gabrielu. Jošua, Amalija, zvijezdana, četiri carska reza. Jako je opasno. maternica je sva izrezana. Ali ti znaš, gospodine, da sam ja otvorena životu. Ti znaš da ja stalno odbijam sterilizaciju. Pa je bilo govor da će mi izvaditi matrnicu. Sva što su već govorili. Ali ako možeš, barem, daj mi dvije godine, eto, da, da, se eto možda malo eto, Oporavite oporavim. Kao, da. Mm -hmm. I toč, gospodin je točno gledao tajnik. Šestog, Zjezdana je navršila dvije godine, nakon tri tjedna, bez sedmi, kada je rođena Amalija, isto, bez sedmog, sedmog, dvije osamnaeste, bez test je pozitivan, inače to, inače to je datum kada je Patr Zvijezdan imao svoju prvu mladu misu na trsatu imao je test pozitivan. Točno tri tjedna nakon dve godine dao mi je evo trudnoću. Baš je, znači, uvijek mi je darovao baš onako kako je, kako on htio, ali da bude za moje dobro, naravno, za moje mm -hmm. dobro i na radost. I onda je počela borba, znači došla sam onda ginekologu sve je bilo dobro, ali već nakon par tijana ja sam pokrvarila. Ja sam bila, o, išla sam na pregled i jednostavno to, je, to je sam, ta krv je bila krv spontanog pobača, to je bila krv. I odmah sam pisala sam par mojih prijateljica i osoba koje su to znali, sećenika. I znala sam neki kraje, ali opet, gospodine, ti si vjeran Bog. Sve do sad što si mi progovorio, tako je bilo. Sve. I kako? Ako si rekao na svetoj misli, šalješ mi čedo peto, pa ja vjerujem da je čedo utrobi, ali ta krv, ta krv curi. I došla sam na ginekologu i čekala sam pregled i u duhu sam se našla na kalvariji. Ja sam jednu trenutku molila sam deseticu krunice, čekala sam da me prozove ginekolog i u dan po duhu vidjela sam da sam na kalvariji sve puhalo, tako, mi je bilo, tako sam imala sliku. Na kalvariji sam Isus je umro, ispod njega su znači Gospa, sveti Ivan, Marija Magdalena. Vidim njih. Znači to, je, znači, to je, slika u duhu, znači. I vidim kraje. I, i samo mi dođe, ali nije kraj. Nije kraj. Znači, za iza svake golgote dolazi razapnuće. Tako je bilo u mom životu. A iza svakog razapnuća dolazi uskrsnuće. U tom trenutku ginekolog me proziva, dolazim na, na stolicu i on stavlja ultrazvuk na mene. To znači, da me pregleda. I samo da počujem čujem kuc, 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 a ja uh -huh. ovak. I on je rekao, jedna jedna postelica je prazna, jedna bebica je otišla, ali jedna je ostala. I samo sam dakle, se nesmijela, samo se, se ne sam se nesmijela kada sam mi se hvala ti, ti si vjeran Bog, vjeran I tada sam išla doma i tada mi je progovoreno u srcu opet u molitvi tri puta pašćeš pod križ krvi u ove trudnoće, ali ne boj se. Pred tobom stavljam mnoga kamenja, ali na, na, jedan se neće spotaknuti. Ova trudnoća bila je puna progonstva, puna napada. Ja sam puno toga proživjela od nekih osoba, toliko napada, uh, znači uh, proklinjana znači ne bi nikome priuštila to, nekada jedna trudnica ima to, uh -huh. pustite se sad mene ko mene, ali ali sve to gospodin upotrebio za veće dobro. sve sam pripremljena i sve sam prikazivala, trudila se uvijek opraštati i drugi pad krvi je bio u drugom tromeseću kad sam bila na svetoj misiji opet osjetila sam mlas, mlas krvi i je iz mene haljina najlonke, sve bilo puno krvi. Izašla iz crkve i jedan par našli su me pred crkvom, Herci Jezus Kirche, to je srce Isusovo crkva u Austriji. Sad sam bila u krvi, kako je Stanislav više u jutronjem mislu, ja sam išla na večer, zato mm -hmm. kako sam ja uh, trudna bila, pa, pa smo mijenjali se zbog djece. Da, da, Mi da. smo mogli zajedno, jednostavno ja sam trebala sama ići da, da mogu izdržati ne i sve da ne trčam sad sa djecom i kad su živahni. I taj par odveo me doma samo po mutar kind pasto to je knjižica majke i po, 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 karticu i odveli me u frau kliniku u bolnicu, odmah su me čekala sam pregled i tada sam se javila jednom bratu Petru i, i par mojih dušica opet i a sam u srcu jednostavno osjetila da nije, nije kraj, iako plakala sam, znači to je krv, to, je krv koja nije, nije svakdašnja, kako bi rekla, to to abnormalno, ide iz tebe ta krv. To su lokve, lokve krvi. Znači, ja sam bila okupana u krvi. Cijelu tu trudnoću bila sam okupana u krvu. A to upravo ono što je gospodin progovorio, da će kroz tu trudnoću ozdraviti moje rane abortusa. Znači, kroz tu trudnoću, kroz cijelu tu krvavu trudnoću i su rane prolivene krvi moje nevine djece prije, dva, prije evo sada je 20 godina. To je od 19 godina. 19 nije 20 još. 19 godina. To jest, ne, pardon. Osamnaest 18 10, 20, 21 godina. 21, godina. godina. I, i, I te, treća krv. Te, treća krv je dola, došla, sam, znači, došla sam na pregled za Mihajla. Došla sam na pregled. Taj dan nije trebalo biti... Uh, carske resnije, a ja sam njima već mjesec dana prije govorila, oni su mene čak vodili pod, da imam trudnički diabetis, a nisam da, da. imala diabetis, A mm -hmm. ali vodili su me pod diabetis, znači toliko sam imala zamke i kušnje u trudnoći. I uh, ja sam ih molila, sam molila čak doktora, mog ginekologa, vas stavite mu u bolnici, nasjećam se dobro. Imala sam doma samo sliku sebe, cijelu krvi i vidjela sam puno doktora. Stalno sam imala potrebu moliti za op o, salu operacije doktore i za moj oporavak. Nikada nisam molila za moj oporavak. Stalno sam imala potrebu moliti za moj oporavak. I da bi u konačnici ja čekala um, da me prozovi, ja sam četiri sata taj dan čekala i cijelu tu noću i plas centra radila problem do trenutka dok me nisu prozvali ja sam čekala od 9.25, pet uh, sam čekala do 1.10. i sam čekala sa trbuh Ja sam hodala po hodniku i samo sam išla do sestre. Bite šmercem kao molim vas mm -hmm. Bog. Ne doživljava me niko. I ja sam se ljutila. Pisala sam moj mil rekla sam ovo nije dobro. Osjećam takav nemir. nešto Osjećam neki napad zlat. Ovo nešto nije dobro. Nije dobro. I jednostavno kad su me pozvali frau Mijoković, zuhon eins. Znač, to je cvaj. Kao ta kao, kao prostorija. Boy da, zato. Da, zato ambulant taj mala mini ambulanta, uh -huh. nisam bila skos Ono mini, kako oni to imaju tamo u, u Austriji. Oni su, ono su rekli, kladi sjednite se. Ja sam rekla, ne mogu više sjediti. Ja sam se nasjedila. Na engleski ja uvek ovaj komuniciram uh -huh. s njima. Da. I, ono, I šta razumijem njemačke. Okay. I oni su rekli, da legnite. I tamo u trenutku kad sam se htjela leći, samo je došlo, po, po, počelo je treći pat krvi. Samo mi je to reklo. ja sam rekla, something is wet, nešto je mokro. I ona, je, ona je odmah misla plodna voda, rekla je mm. sestri, kad sam, da, da. Kad sam me ona, ona, me skinula, krv je samo tekla. Brzo su me vodili u utrazuh und znači u, u kabinu 1, su me vodili jednostavno, doktorica je bila sva, iz mene doktoricu su morali brisat kako ona je bila krvava, mm. pretisla su alarm, ja sam samo Stanislav poslala u 1.21, moli se za me, sve puno krvi i puno je doktora i brzo su mi stavili igle, injekcije i vodili me, znači, on, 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 to sam, oni su trčali, to je bilo hrpa doktora, trčali su u operacijsku da, Da, to stanje, da. Da, i došla sam tamo, znači, u Jan i 29 je rođen Mihael, od Jan i 21 do Jan i 29, to je Jan i 28 do Jan 29 upisan, znači, oni su meni iz ambulante u operacijskoj sali razrezali, oni, znači, uno, par minuta svega, koliko je to bilo, nakon to, toga počinje borba za mene. Doktori su meni rekli kasnije, da je njima jednostavno dano da nima dano da s menom ništa ne skidao. Niti medaljice Svetog Mihala, niti škapular. Imala sam majčinski pojas od uh, patra Marka Glogovića, koji mi je darovaj blagoslovio. Imala sam relikve Svetog Gerarda Marije Majele, koji je zaštitnik mm -hmm. trudnica. Sveta Maravile, Svetog Šimuna Starica. Da, sa svim tim je bio Oni su jednostavno imali srcu da ja to moram imat na sebi. Mm -hmm. Ništa. I šta je bilo? Kad sam, ja, kad sam ja, znači ona moja zadnja svijest je bila da nisam razmišljala niti o Zvijezdani, niti o Amaliji, niti o Joši, niti o Gabrieli, niti o mom suprugu Stanislavu. Nisam razmišljala o nikome. Zašto? Znala sam, oni su meni darovani i gospodin će se pobrinuti za njih. Isključivo sam razmišljala o mom susretu s Isusom. I rekla sam, gospodine, smiluj mi se. Znači, ako dođem pre tebe, smiluj se meni, grešnici. I gospodine, budi mi blizu I ako je tvoja volja, spasi Mihaela U tom trenutku sam izdahnula To je sve da. što se sjećam da. Se... Tu ćemo malo, malo stati, Valjda mm -hmm. ćemo uspjeti završiti emisiju Imamo još samo uh, 7-8 minuta Pa ćemo otvoriti telefone za slušatelje Ako netko stvarno od vas, dragi slušatelji Želi biti dionik ove emisije emisija Možete nas pozvati Nešto Simoni reći Upitati je ili prokomentirati Slobodno se javite putem telefona Evo, čuli ste kako je bog čudesan i što se sve događa ti može u jednom životu kojim je tek 39 godina. Broj našeg telefona je 036 653 581. Pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu je 00387. Evo ga. Dakle 00387 36 653 581 čekamo ako budete aktivni i nešto željeli zapitati, premda vjerujem da ste dobro uronuli u slušanje ovog razgovora. Ja ću samo neke poruke pročitati. Jedan čovjek koji je bio s vama tu kad ste dolazili u Međugorje se dočiti davno, davno, uh -huh. zvoni mi Rostović, pozdravlja i tako. I mnogi drugi putem Facebooka koji prate i putem interneta našeg radija. Uh, dragica Čerenić, hvala nisu si Marija, naš dragi fra Mario, hvala vam puno što ste u studiju doveli gospođu Simonu. Često pratim Facebook i divim se toj ženi i tako dalje. Hvala, i, su, i, su se hvala I, su, i mnogim drugima i koji su možda za, začuđeni. Idemo do slušatelja. Halo, stavite vi slušalce Simona. Evo ga. Halo. Evo samo malo dok Simona. Evo ga. Hvala nisu Marija. Hvala, nisam se Marija. Marija. Izvolite, dobrodošli. Tko je s nama? E, hvala, lijepa. Opet je Branka iz Velsa. <laughs> Austrija. Izvolite, Branka. Da. Ovako, ja želim pozdraviti svim srcem gospođu Simonu. Bila sam uh, na uh, susretu u Karlovcu u devetom mjesecu kada je bio u ovo. patera Marka. Pa, to je patera Marka, pa ste i tamo svi dočeli. Uh -huh. I kako sam evo čula da je uh, sveti otac papa rekao da se trebamo svaki dan moliti dar hrabrosti pa bih vam iskreno od srca čestitala za taj dar hrabrosti i samo naprijed Bogu hvala. Bit ćete sigurno mnogima ovaj, i podstrek i lijepo je to čuti u svakom slučaju Bogu hvala. želim Pet. vam sve najbolje i Boži blagoslov. Hvala vam Bog blagoslovio. Idemo dalje. Hvala. Hvala nisu Marija. Hvala nisu Marija. Dobro došli. E, hvala vam još bolje vas našla. Evo, želim pozdraviti vas i našu dragu Simonu. I želim reći da mi je jedna duhovna snaga za moja daljna svjedočenja. Iako nisam mala baš hrabrosti svjedočiti. Moja Simona će se mene cijetiti jer je najljepši dar za rođenje mog šestog djeteta, naše Brigite. Ona mi je darovala video poziv sa svojom obitelji mm -hmm. za nam peti kada su kuhali ručak. Yeah. Simona draga, nek te draga majka Božja čuvaj dalje. Uh, pater, vama sve najbolje, a nadam se da će nas put Simona spojiti. Oplakala sam na ovo tvoje svjedočenje, jer sam puno toga doživjela i sa mojim Emanuelom. Isto tako kako se pričalo o lokvama krvi koje sam ja imala u snovima sa Emanuelom. Ali sam bila toliko imala snagu i dar da sam rekla liječnici da će Emanuel se roditi prirodnim putem i da ja ne želim potpisati carski i ako dođe moj život u pitanje da spase bebu. Naravno, naše manualante je međugorsko dijete nakon 7 godina neplodnosti i naravno rodio se za 45 minuta prirodnim putem. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Hvala vam puno. Hvala vam. Bogom. Bogom blagoslovio. Blagoslov. Blagoslov. To je to što je potica i drugim djevojkama i majkama. Uh, ako bude još netko, primit ćemo vaše pozive. Dakle, 036 653 581. Recite, Simona. E, ono što sam htjela još završiti, vezana za Mihajla. Uh -huh, znači, uh, kada sam se ja probudila u šok sobi, bila sam, ja sam jako plakala, ali to nije bio porod koji sam ja htjela, to nije porod bio koji sam planirala, ja sam ja molila doktore, primite me na vrijeme, osjećala sam u duhu, nešto će poći po zlu, da, da. ali gospodine navijestio, po toj trudnoći ozdravit ću tvoje rane. I što se događa? Znači, ja sam bila ljuta na doktore, što sam četiri sata čekala za pregled da bi na kraju se ispostavilo da je Bog tako htio. Zašto? Došla su, nakon kad sam ja prevežena, posle kad sam se oporavila Nadala. u sobu, u svoj apartman i sve, kada sam se potpuno oporavila, kad sam vidjela muža, prvo sam ga zamolila da mi dovede svećenika, da sve tu ispavete i pričest mm, dobro. da je predam gospodinu tu ljutnju i, ajmo reći, bijes na, na, na doktore, što su učinili propust, što čekam, što su ugrozili men to. A u biti je bilo što? Da su doktori došli do mene i rekli su sve to je bila volja Boža, vaša vjera vas je spasila, Nima je trebalo 60 ručnika da mene očiste od krvi. Zašto? Kada su oni stavili kameru u mene, da su, da su, kad, da, kad su to sve čistili, oni su pronašli hematom veličine jajeta, krvavi, stare krvi između jetre i bubrega i da, da, da meni nije pukla plast centra, oni bi mene poslali doma i ja bi dobila time sepsu da. i ne bi preživala znači gospodin je dopustio da pukne plast centra, da prolijem krv da se iz cijele moje rane abortusa znači moje nevine dječice prije, i da se pronađe taj hematom kojeg su odstranili, koji očistili me i zaista moju maternicu potpuno zašeli koja je opet kao nova Slava Bogu, idemo nekoga još primiti Halo, Halo. Izvolite, dobrodošli E, hvala s ja, dragi pozdrav, Joze, slušamo Pozdravljam Simonu i, i tebe Fra Mario I ovaj, stvarno je prekrasno bilo slušati Simonu i njezin Život i njezin povratak Isusu I jedna stvar me je ovako lijepo Ba, ba nisam Zaplakao, ali, ali u biti Jesam kad je rekla da je Ante Ante bio izgubljeno Dijete, isto kao i ja i sad Isusova logika i ljubav i tako, ma svi se vratite. Eto, da. to mi je bilo nekako najljepše. Da. To je Ovo, fino. Hvala. Vlako, dobro vam. hvala vam Jozo. Hvala bože blagosla. Da Simona kako sad vaš život odvija s djecom, molitva, rad, djeca, da, pa, djeca, da. djeca, djeca. Evo, još još je krenuo prvi razred. Upisali smo ga sada u katoličku školu, to jest ide prvo lerne, uči malo njemački, to uh -huh. jest još sad prvu godinu a malija Jezdanica su tokom jutra do popodne nakon ručka u, u vrtiću isto uče njemački a ja sam s Mihalan doma, ujutro idemo na svetu misu, onda nakon svete mise uzmemo još u škole, onda kuhamo ručak, tata Stanislav dovede Amaliju i Zvijezdanu i evo, družimo se, malo park dok ih okupamo, pomolimo se, zajedno djece rane idu spavati, tako oko 8.30 maksimum, tako preko tjedna i onda sam imamo svoje vrijeme za sebe i tako. Mm -hmm. I prolaze dani, a opet kažem, sve će proći nebo nam je doći, sve što činimo, činimo za da. nebo. Ima li iz tog bivšeg svijeta vašeg, oni koji vam se jave, pa možda traže duhovni savjet? Mm -hmm. Ima, mi... ima me ja na Facebooku, naravno, osobe, da. ja, da sam, zašto bi se makla od njih, to je znači, ja nemam neku komunikaciju, ne družim se. Dobro, ali, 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 ali uvijek kad mi se niste neko javi, ih prezreli, ma ne, pa ne da Bože, pa oni su ljubljena Božja djeca koja su mm -hmm. zalutali. Zalutale ovčice koje treba čuti glas svog pastira, našeg pastira, da se vrate u stado. Uh -huh. Jer gospodin baš upravo ide za tom crnom ovčicom za koju možda neko sad trenutno osuđuje preko televizije, preko medija, ali Bog upravo tu ovčicu čeka. Tako da evo, ja uvek pozivam ljude da ako nemojte osuđivati niti koji su medijima, niti na televiziji iako vas neko, ajmo reći, nervira ma kad te neko nervira, ma moli za tu osobu, gospodin te poziva upravo da za tu molitu osobu moliš i ta osoba te onda vodi prema posvećenju evo ta osoba, za koju nekad teško moliti imamo je možda u susjedstvu, možda na poslu možda u školi, znači ne znamo, na televiziji, možda kod političara evo, u saboru, molite dajte si devetnicu moliću za nekog iz sabora dajte se devet Molit ću nekog, neki nastavnik me možda eto, ne, ne ne paše, neko na televiziji mi možda ne paše, neko u na na, ne dnevnom listu, ne znam, primjer kažem. Evo molite pa ćete vidjeti kako gospodin kroz tu molitvu mijenja vaše srce, mijenja vaše srce, mijenja vaš pogled i u konačnici mijenja vaš život. Simona, došli smo gotovo skoro do kraja. Zbilja hvala lijepa. Sat i pol vremena je tako ugodno prošao. Bogu hvala. Mnogi će osim što su bili s nama uz Radio Postoje Mir Međugorje, je već od sutra ujutro na YouTube kanalu Agga RTV, imati ovaj sadržaj, slušati ga sami, drugima ga preporučiti, podijeliti to je uvijek dobro biti apostol. Hvala vam puno. Pozdravite Stanislava svojih petoro djece i sve one koji vam ovdje pomažu da budete u Međugorju. Bogu hvala na svemu, hvala vama fra Mariju, hvala naše kraljici Mira što me pozvala, a najviše hvala mome Isusu, hvala Isusu što me oslobodio, hvala mu što me spasio, što me iscijelio, što me pozvao i što me čuva. Slava dragom Bogu, dragi slušatelji, eto tako je to. I sljedeći petak budite s nama jer ćete čuti nešto prekrasno u jednog jednoga fratra koji je govorio više puta našoj emisiji, a to će vam biti korisno za vaš vlastiti i sadašnji život, baš u izazovima o kojima je jednim dijelom i Simona govorila. Programski razator bio je Ante Jerković, ja sam urednik i voditelj, Framario Knezović. Boži vam blagoslov, mir vam i dobro, do idućeg puta radujte se i stavite Isusa na prvo mjesto, sve drugo će onda biti ispravno poredano. Mir vam i dobro.